Oče Marko, dobrodošlicu u našoj sredini. Povedite nas u avanturu Božje ljubavi, u otajstvo od Eukaristije. Večeras je i lik naše blažene Djevice Marije urešen karmelskim škapularom. To je znak da ćemo nakon Eukaristije podijeliti Gospin škapular svima vama koji se želite učlaniti u škapularsku bratovštinu i time ući u duhovno zajedništvo sa braćom i sestrama karmelskog reda. To je posebna povlastica, pa svi koji ste za to spremni, pripremit ćemo se ovom Eukaristijom, a nakon svete mise, otac Mato, u svečanom obredu predaje škapulara, podijelit će svima onima koji žele pod Marijinom zaštitom nastaviti svoj vjernički hod prema brdu, prema Isusu Kristu, prema vječnoj domovini. Oče Mato, dobrodošli i započnite ovo Eukaristiju. Velečasni gospodine župniče, draga braćo đakoni, dragi ministranti, braćo i sestre, dragi štovatelji svetoga Josipa. Večeras bi se zadržao nakratko na tri kratke teme, jer nam vrijeme ne dozvoljava više. A to je najprije o svetom Josipu, vjernom i odanom mužu blažene Djevice Marije. Potom ćemo malo dohvatiti blaženu Djevicu Mariju, vjernu, odanu službenicu gospodinovu, koja nam je ostavila veliki znak svoje ljubavi, sveti škapular. I konačno malo ćemo se dotaći vrsnog sina hrvatskog Karmela, prvog karmeličanina sluge Božjega, oca Gerarda Tome Stantića, koji je bio veliki štovatelj svetog Josipa u duhu Karmela. Prije svete mise otpjevali ste litanije i zazvali ste: Josipe vjerni, moli za nas. U svjetlu Biblije i Božje zamisli o braku, o mužu, o ženi, promotrimo po čemu je sveti Josip dobio ovaj naziv vjerni, odani muž. Što znači biti vjeran? Što je to vjernost? Prema Bibliji, vjernost je obilježje Boga s njegovim očinskim darom dobrote. On ljubi svoj narod. On je odan, vjeran svome narodu Izraelu. Vjernost i savez u isti mah nezasluženi su dar i veza koja je čvrstina koja prelazi iz koljena u koljeno. Tijekom povijesti čovječanstva Božja vjernost je ostala nepokolebljiva unatoč čovjekovoj nevjernosti. Božja vjernost odražava čvrstinu njegovih obećanja. Božje riječi uvijek ostaju, njegova se obećanja ispunjaju, Bog ne laže i ne povlači nikada svoju riječ. Njegov se naum provodi snagom njegove riječi i njegovi usta i ne vraća se bez ploda. Bog se ne mijenja. I Bog hoće svoju zaručnicu, izabrani Božji narod, zaručiti sebi vezom savršene vjernosti bez koje nemoguće spoznati Boga. Bog traži od svog naroda da bude vjeran svome savezu što ga je sklopio na Sinaju. Imamo figure biblijske, Abrahama, Mojsija, Iliju. Oni su bili vjerna pokoljenja staroga
zavjeta Božjega naroda i uzori su nama vjernosti. Braćo i sestre, gdje nema vjernosti prema Bogu, gubi se i vjernost prema čovjeku. I to je, vidite, razlog što se danas ta vjernost tako često gazi, iznevjeri, obećaje se, zavjetuje se, sklopi se brak pred oltarom, pred službenikom Božjim, pred narodom, a brzo se sve to razvrgne. Zašto? Jer nema Boga. Stoga je Bog odabrao drugog slugu, onoga slugu patnika, koji je kadar slušati, koji je kadar govoriti, koji je kadar kroz mnoge šutnje, kušnje ostati vjeran svome poslanju, jer mu je Bog Otac snaga. To je Isus Krist, Sin Božji, istiniti i vjerni, koji dolazi na svijet ispuniti Božju volju. I evo, Bog se poslužio s čovjekom vjernim i odanim svetim Josipom da ostvari ljudsko spasenje. Njemu, vjernom i odanom i pravednom mužu, Bog je povjerio na čuvanje i brigu svoga sina Isusa Krista, njegovu presvetu majku, djevicu Mariju. Iako je Josip kao mladić planirao sklopiti prirodni od Boga dani brak i to s djevicom Marijom iz Nazareta, Bog mu je ponudio sasvim drugi izbor da bude u pravom zakonitom braku s Marijom, te da prihvati dijete koje pod srcem nosi Marija, a koje nije od ljudskog sjemena nego po Duhu Svetom. I stoga Josipova veličina kao vjernog muža je u tome što je u snu poslušao glas anđela, glas Božji: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju, što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga, rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus. Kao čovjek, braćo i sestre, Josip se borio sa samim sobom. Hoću li prihvatiti glas kojeg čujem u snu, ili ću reći: varka, sanka, varka, zašto bi ja to prihvatio? Kada bismo se mi našli u takvoj situaciji da nama Bog u snu nudi svoj poziv, da li bismo ga prihvatili? Pitanje. Ali vidite, Josipova vjera je bila zaista velika, koja je u snu bila kadra spoznati glas Božji, povjerovati poruci, i evanđelista zaključuje evanđelje riječju: i uze k sebi Mariju, ženu svoju. I ne samo da je vjerom prihvatio svoju zaručnicu, trudnu Mariju, nego je ostao vjeran muž Marijin do konca svoga zemaljskog života. Josipova je veličina i u tome što je slobodno prihvatio čisti život u braku i ostavio netaknutom blaženu djevicu Mariju. Stoga je Josip uzor vjernosti sakramenta kršćanskog braka i obiteljskog života. A znamo da je temelj bračne zajednice između muža i žene ona i onaj koji treba biti iskren, nesebičan, čist, neopoziva ljubav, koja ima svoj izvor u božanskoj ljubavi. A ta ljubav daleko nadvisuje puku, erotičku privlačnost
koja budući da se uzima egoistički, ona brzo i bijedno iščezava. Sveti Josip nije ušao u brak s Marijom s interesom požude. Ušao je u brak nesebičnom, vjernom, odanom ljubavi i gradio svoju bračnu obiteljsku ljubav na čvrstoj stijeni Božje zapovjedi. Druga figura koja je povezana sa svetim Josipom, a u kojoj gledamo vjernost Bogu i odanost Bogu, jest blažena djevica Marija, zaručnica Josipova. Iz Evanđelja znademo da je i ona imala plan posve drukčiji, ali joj se anđeo ukaže i nudi joj da bude majka Božja. Ona pristaje, iako ne razumije sve to, ali vjera ju vodi. Evo, službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Stoga, braćo i sestre, svetog Josipa i blaženu djevicu Mariju Karmel povezuje sa svojom poviješću. Karmel je nastao na brdu Karmelu u Palestini. On vuče svoje korijene od svetog Ilije proroka, koji je nakon 3 godine i 6 mjeseci suše, kako čitamo u knjizi Kraljeva, molio na gori Karmelu i slao 7 puta mladića da pogleda da li se nešto događa nad morem. Dječak je 7 puta išao, ništa nije vidio, ali 7. puta ugleda oblačić kao dlan ruke. I od tog dlana ruke, dakle taj oblačić tako mali, razvio se u veliki oblak koji je donio kišu, obilatu kišu nakon 3 godine i 6 mjeseci suše. Karmeličanski mariolozi i teolozi tumače to viđenje Ilino u znaku toga malog oblačića bezgriješnu djevicu Mariju, koja je tako malena, ali koja je donijela obilati dar kiše nakon suše iščekivanja Krista Spasitelja. I tako je na gori Karmelu nastala jedna zajednica takozvanih proročkih sinova, koji su slijedili duh Ilijin, motrenja lica Božjega, stajanja pred licem Božjim, i duh Elizejev, ta 2 proroka. I oni su i prepoznali, kako tradicija govori, dolazak ovog oblačića Marije, Majke Božje, koja nam je rodila Isusa, pa onda, naravno, nastale su tu i legende koje možete i vi vidjeti kada dođete na goru Karmel u Baziliku Stella Maris na kupoli. Ima prekrasnih tih alegorija iz tog doba, gdje se vidi kako je blažena djevica Marija s Josipom i malim Isusom išla kao na izlet na goru Karmel, susrela se tamo s tim pustinjacima koji su darovali Isusa jednom velikom košarom svakovrsnog voća. No, to je legenda, tradicija. Ali vidite, karmelski red juridički nastaje tek u 13. stoljeću, kada koncil u Firenci zabranjuje život pustinjaka ako nisu priznati od crkve. Stoga su ti pustinjaci imali svoj takozvani vita formula ili formula vite, po kojoj su živjeli, neko pravilo. Donijeli su patrijarhu Albertu na uvid i da on to odobri. I patrijarh Albert, koji je živio između 1212. i 1214. kada je ubijen, potvrdio je to pravilo koje karmeličani danas imaju. No, međutim, 1300. godine dolaze Saraceni u svetu zemlju, ubijaju
kršćane, pa i te pustinjake karmeličane koji su živjeli na gori Karmelu kraj crkve Blažene Djevice Marije i nazivali su sebe braćom Blažene Djevice Marije od gore Karmela. Ti pustinjaci pod Saracenima bježe najprije na Cipar, s Cipra u Europu, tako da ih nalazimo na našim jadranskim žalima, najprije u Dubrovniku, kod tvrđave Svetoga Ivana, gdje i danas postoji crkvica Karmen i zatvor, koji je bio nekada karmeličanski samostan kad su oni dolazili iz Svete zemlje, i drugi samostan je u Vrsaru u Istri, koji danas postoji crkva Svete Marije, a ruševine samostana su usto. Oni su dakle išli u Europu, po svim tim zemljama, sve do Engleske. Kad su oni došli s istoka, odjeveni sa čudnim nekim odijelima koji su imali bijelu boju, a neke sive trake, ko zebra su izgledali, pa su se mnogi redovnici ljutili, šta će nam još tu nekad zajednica, dosta nas je fratara već tu. Tako da je red bio u velikoj opasnosti da nestane. I jednostavno general reda Sveti Šimun Štok u noći između 15. i 16. srpnja 1251. ima viđenje u kojemu se pokazuje Majka Božja, jer je on molio zaštitu, zaštiti nas, mi smo tvoja braća, zaštiti nas sada jer smo u opasnosti. I ona se pojavljuje u noći i njemu daje znak koji se zove škapular. No, to je mali komadić platneni, dok mi karmeličani nosimo veći škapular kao i karmeličanke ili Sveta Terezija Avilska ili Sveta Mala Terezija kako nosi, ne? I njemu reče, sinko, primi ovaj znak spasenja. Ja ću štititi tebe i sve tvoje koji budu nosili ovaj sveti znak. I red će opstati do konca svijeta. I doista, nakon tog viđenja, red je preživio opasnosti nestanka, snažno se razvijao i došao je do te visine da su karmeličani bili ne samo učitelji kontemplativne molitve i unutarnje molitve, nego su čak bili pozvani na sveučilišta da budu i profesori na Oxfordu, Parizu, Cambridgeu i tako dalje. Dakle, ali taj vid, vidite, života karmeličana doveo ih je do ublaženja, pa je onda u 16. stoljeću Terezija Avilska, Ivan od Križa ponovno vratili sjaj Karmelu što je bilo na početku. Dakle, ovaj znak, što je to? Je li to neka vrađbina? Je li to neki amulet? Pa ćemo ga staviti, onda će on mene osloboditi uroka, onda će mene ono tako uvijek nositi sretno. Ne, ovo je znak Marijine ljubavi prema nama. I prema svakom onomu ko bude nosio taj znak. Kao što mi nosimo na sebi maminu medaljicu, tatinu, ili sina, ili kćeri, zato što je ljubimo i volimo, tako i to nosimo u znak naše pripadnosti Mariji. Odnosno, kako je Marija ljubila Boga, kako je Marija ljubila Isusa, kako je Marija nasljedovala kreposni život, tako karmeličani, karmeličanke, svi članovi bratovštine Svetoga Škapulara, svi kršćani koji to čine, koji to žele, nasljeduju kreposti Blažene Djevice Marije, živeći u svom staležu, svom pozivu i svom zvanju. Još ima jedna stvar koja se veže uz papu Ivana 22. koji je imao također viđenje Gospino, u kojemu Gospa obećaje da svi oni koji budu nosili ovaj znak Marijanske zaštite, da će Marija prvu subotu po njihovoj smrti izbaviti ih iz čistilišnih muka. Pa se to zove Bula Sabatina.
ili subotna povlastica. To je ukratko o tom škapularu. Dakle, škapular je znak ljubavi, nikakva vrađbina, nikakva stvar koju ću ja automatski staviti, sad ću se ja odmah spasiti. Što je bilo kroz povijest takvih stvari koje su onda pape zabranili škapular, jer je bilo kršćana, naprimjer jedan mesar u Italiji potkradao je one kojim je prodavao meso, a kad su ga upozoravali, ej šta ti to radiš i varaš, on je rekao, kaznit će te Bog, tako su mu rekli. A on reče, ne, ja nosim škapular. Ma kakvi, no škapulara varaš svijet. Ili, na primjer, jedna ovako od onih koji rado ovako daju, jel da, sve, pa kaže, daj kakav to život provodiš nemoralno. Ona veli, o, ja ću se isto spasiti jer nosim škapular. Ma što ćeš se spasiti? Pa ne možeš ti griješiti prosto, ne? To isto kao kad imaš pričest sakramenat na prljavu dušu. Ja? Prema tome, evo, mi bismo htjeli vama koji to želite podijeliti poslije mi se taj znak marijanske ljubavi, marijanske nježnosti, pripadništva karmelskom redu koji napose gaji unutarnju kontemplativnu molitvu u duhu Svetog Ilije, u duhu Marije, duhu Terezije Avilske, duhu Ivana od križa, male Terezije i svi drugi Božji ugodnika. Treća stvar o kojoj bi samo malo progovorio, već sam prolazi, govorio bi vam o slugi Božjemu, ocu Gerardu Tomistantiću, prvom hrvatskom karmeličaninu, koji je rođen 16. rujna 1876. u hrvatskoj katoličkoj obitelji, kao 12. dijete u mjestu Đurđin pokraj Subotice. Kao mladić stupio je u karmelsku poluprovinciju ondašnje Austro-Ugarske monarhije. Dali su mu ime otac Gerard, inače on se zove Tomica Stantić, ali redovničko ime je Gerard. I postao je dakle karmeličanin. Bio je vrlo bolešljiv, karmeličani nakon teologije su ga oma zaredili, pa nek umre, međutim Bog je imao sa njim druge planove. I on 1904. kada je mađarska provincija Karmela osnovala samostan u Somboru kao središte teologije za karmeličane, budući da je govorio jedini hrvatski u toj mađarskoj provinciji, poslali su njega s tri patra, dakle hrvatski ko govori, mađarski i njemački, i tri časna brata. Jer su vlasti u Somboru tražile da mogu doći karmeličani uz uvjet da bude tu liturgija, propovjedi na hrvatskom, mađarskom i njemačkom jeziku, jer tu su tri velika naroda. I on je tu došao 1904. i puni 55 godina je živio u samostanu u Somboru. Na glasu svetosti je umro, štovao je napose malog Isusa, odnosno djetinjstvo Isusovo u koje je uključeno cijelo tajstvo našega spasenja od utjelovljenja do muke smrti uskrsnuća uzašašća i slanja Duha Svetoga. Zato vidite, mala Terezija, na primjer, nosi ime. Terezija od djeteta Isusa i svetoga lica. Evo, uključuje upravo ovo što je Gerard živio. Potom, neumorno se borio i bavio s bolesnicima, ispovijedao, rekao je, ako je zima, pola noći, iza pola noći, dođite, ja ću uvijek doći pomiriti ljude s Bogom. Kada bi naišao na tvrde bolesnike ili grešnike koji su odbijali ispovijed, on bi izišao iz sobe, pred kućom šetao i molio, i na jedan put dođu u kuću, dođite velečasni, hoće se ispovijedi. Isto tako, prepisuju mu se već za života i čudesni događaji. Tako, na primjer, kako je zima u Bačkoj, pa su bila prela.
A naravno, to i kartanija i piće, ne? I sad su se dogovorili pojedini ljudi, ajde, taj Grga, tako su ga zvali, rekao je da će doći spovijedati po noći i po zimi snijeg. Ajde, vidimo oče li, ti se napravi da si bolestan, pa mi ćemo ići po njega. I doista on je odu po njega, Grga ustane, ode sa kramena, uzme i ide bolesniku. Uđe u kuću, ovaj leži zdravi čovjek, ne? Ovi vani. E kad je on bio jedno par minuta s njim, iziđe van i ovako kaže, nemojte se sigrat s Bogom. I ode. Nažalost, ujutro došli su javi da ovaj čovjek mrtav. Vidite, igrat se sa sakramentima. Ili pak jedna druga stvar, jedna djevojka srpske nacionalnosti, bila je goropadnica. Nisu je mogli roditelji ukrotiti. Tukla, lomila, kidala. I tata, mama, što će? Idu kod pravoslavnog svećenika, moli, pomoć. Oni mole, nema ništa. A bio je tamo jedan svećenik, Arhimandrita, koji je s nama, sa ocem Gerardom, jako drugovo, i čak molio večernu molitvu na latinskom jeziku u našem koru. On kaže ovako, idite kod oca Gerarda. Ako vam on ne pomogne, niko vam pomoći neće. Dakle, taj pravoslavni Arhimandrita to učini. I otac ode kod oca Gerarda sa prežnim kolima i povede ga na salaš. I kad su došli na salaš, otac kaže, čekajte velečasni da malo ovdje ja idem nju svezat, da nas ne napadne. A on veli, pustite je, nemojte je vezati. I ode u kuću, ode u sobu. Kažu roditelji da je bio oko 20 minuta unutra. I nakon toga izlazi otac Geran, izlazi djevojka posve preobražena. Nikad više se nije pojavilo to goropadništvo koje imala. Evo vidite, taj čovjek, svetac Božji, umro je 24. lipnja, bila je nedjelja, svetkovina rođenja Ivana Krstitelja, kojega Karmel jako slavi. U 6 sati ujutro, dok se slavila prva misa u Karmelu, on je preminuo, jednostavno usnuo u Gospodinu, okružen braćom i poglavarom koji je molio nad njim molitve. Zgrnuo se sav svijet Sombora, a na samom sprovodu bilo je 10.000 ljudi. I od ono doba kako je umro te godine do dana današnjega, hodočasti se na grob u Karmelskoj crkvi gdje počivaju njegovi zemni ostaci i gdje se moli za zagovor i čudo od Boga po zagovoru oca Gerarda. Stoga vas molim, kada budete izlazili iz crkve, uzmite ovo glasilo za badava, a osobito ovdje na 41. strani molite ovu molitvu zagovora za vaše potrebe. Molite usrdno, molite s vjerom. I ako dobijete milosti, onda na 42. strani imate upute kako postupiti, kome se javiti, na koju adresu, da mi to, te kreposti, milosti, ozdravljenja, čudo, možemo dostaviti na kongregaciju za proglašenje blaženi sveti u Rim, jer su već svi dokumenti tamo, ali čekamo čudo. Bez čuda nema blaženika. Pa evo, taj čovjek je bio veliki štovatelj svetog Josipa, imamo puno njegovih zapisa, osobito ima jedan fascikl dobrih njegovih misli, gdje nosi naslov razgovor s Isusom, Marijom i svetim Josipom. A propovjedi njegove bile su veličanstvene. Evo samo par misli, gotovi smo već dugo pričati. No?
Kaže otac Gerard u propovjedi, sveti Josip, slavni branitelj 1911. Dakle, još mlad pater je bio. Mladiću, divojko, sljiljanom u ruci, s čistim srcem idi pred svetog Josipa, pa će te uslišiti. Oče, sa žuljavim dlanovima, moli, zazivaj svetog Josipa, pa će ti on dati plaću. Zdravi i bolesni, gledajte, slušajte svetog Josipa na smrtnoj postelji, uz njega je njemu povjereno umnoženo blago Isus i Marija. Ispunite i vi svoje poslove i dužnosti, iskoristite svoju snagu u vridan posao. Božje milosti za pobožan život, pa ćete i vi moći reći: Gospodine Bože, blago sam Tvoje čuvao, daj mi plaću, nebesku slavu. Samo par misli, a tako snažno. Jednome od naših Bog je dao milost zaborava, a to je unutarnje molitve, udisanja i izdisanja Isusa. Evo, braćo i sestre, uzmite to glasilo, čitajte, nastojte nasljedovati kreposti Marijine, Josipove, oca Gerarda, da i mi čujemo glas: dođi slugo, dobri i vjerni, primi nagradu koju si zaslužio svojim životom. Amen.